ovoj rubrici saznat ćemo zašto naši poznati i manje poznati sugrađani svakodnevno koriste bicikl. Pa poslušajmo zašto bicikl. Bicikl sam počeo koristiti kao prijevozno sredstvo u Zagrebu u kolovozu 2002. godine. Jednostavno je bilo je toplo, ustao sam taj dan ranije, nije mi se nigdje posebno žurilo i zaključio sam pa možda bi bilo dobro da uzmem bicikl da vidim koliko će mi trebati. Od onda sam uvijek na vrijeme, nemam problema s parkiranjem i dobro sam volje, ne moram se živcirati zbog gužve bilo na cesti, bilo u tramvaju. Ne vidim razloga da ne vozim bicikl do mirovine, odnosno dok god se krećem, uvijek ću se nastojati kretati biciklom jer to je i zdravi i efikasni način putovanja, posebno po gradu. Bicikl ne vozim jedino kada je snijeg i led na cesti, znači ili ako je temperatura debelo ispod nula. Inače i po zimi se bicikl vozim i po ljeti i po zimi i po kiši, imam kabanicu. Naravno svaki put prilagođavam svoju vožnju uvjetima na cesti i vodim računa o tome da sam jedan od najranjivijih sudionika u prometu. Nikad nemojte sjedati na bicikl pod utjecajem bilo alkohola, bilo narkotika. Uvijek vodite računa o tome da ste najranjiviji sudionik u prometu i uvijek vodite računa o tome da niste sami na cesti. I to je ključ uspješnog putovanja biciklom kroz grad, uspješnog i sigurnog putovanja.